plamen svjetla i plamen slavlja rađaju se doista u ognju Krista, pravoga svjetla i njegove sebedarne ljubavi. Nije li to zapravo ono što nas okuplja i na svako euharistijsko zahvalno slavlje? Nije li to osjećaj pripadnosti jedni drugima koji nas sabire iz mnogih malih kućnih i obiteljskih crkava u jednu crkvu koja svoj razlog nedjeljnog slavlja i počinka pronalazi najprije u zajedništvu oko stola riječi i oko stola tijela i krvi gospodnje, a zatim i kod obiteljskog stola? U konačnici, nije li to i njegova zapovjed da ljubimo jedni druge i da ostanemo u njegovoj ljubavi, kako čitamo u evanđelskom odlomku ove nedjelje? Ljubav, vjernost, prijateljstvo, zajedništvo, strah i poštovanje pred Bogom, pravednost, sve su to stvarnosti koje susrećemo u svom svakodnevnom životu, s kojima živimo, koje se trudimo izgrađivati. Istovremeno, ove iste vrijednosti podvrgnete su raznim tumačenjima, krivim shvaćanjima, iskrivljavanjima njihova značenja, te davanja drugoga značenja, onoga dok mi se sviđaš, dok te podnosim itd. Radi li se ovdje o zaboravu, o popuštanju? Temeljimo li ove vrijednosti na pravome temelju, Bogu, ili ih proizvoljno živimo ugađajući svojem vlastitom egu, onako kako se meni sviđa? Jesmo li iskreni jedni prema drugima ili se želimo pokazati još boljima i još kvalitetnijima? A možda to nismo. Liturgijska čitanja ove šeste vazmene nedjelje sabiru sve ove vrijednosti na jednome mjestu i stavljaju pred nas, nas zajednicu vjernika i onih koji se priznaju Kristovima i kršćanima, i postavljaju se kao svojevrstan izazov i korektiv da propitamo svoje živote. Znamo da nekoga naučiti ljubiti nije jednostavno. Nekomu zapovjediti ljubiti uopće nije lako, no Isus zapovjeda: ovo je moja zapovjed, da ljubite jedni druge kao što sam ja vas ljubio. Veće ljubavi nitko nema od ove, da tko život svoj položi za svoje prijatelje. Isus zapovjeda, ali i pokazuje svojim vlastitim primjerom. Ove njegove riječi svoje ispunjenje pronalaze u gesti pranja nogu, kada, kako čitamo, gospodin usta od stola, skine gornju haljinu i opasa se, te poče učenicima prati noge. Isus čezne pokazati svojim učenicima koliko ih ljubi, odnosno koliku će im ljubav tek iskazati za koji trenutak, za koji sat u svojoj muci, smrti na križu i uskrsnuću koje slijedi. Čeznuo je biti i ostati s njima, čezne biti i ostati s nama. Istu čežnju iskusili su i apostoli u gornjoj sobi. Možda nisu razumjeli ovaj Isusov govor o ljubavi, o poniženju, o prijateljstvu, možda nisu shvatili niti njegov govor onome tko je veći, tko je manji, ali uživali su u njegovoj prisutnosti, jer on im je ipak zapovjedio da to čine njemu na spomen, zapovjedio im je da se međusobno ljube i da ostanu u njemu. Krist nam ostavlja samoga sebe pod prilikama riječi, ali i pod jednostavnim prilikama kruha i vina. Daruje nam se na nama neshvatljiv način, a od nas, nas koje je nazvao svojim prijateljima, očekuje da i mi činimo to isto. Da svoje živote poput kruha lomimo, da se darujemo onima koji su potrebni naše ljubavi, naše strpljivosti. Očekuje od nas da slijedimo njegov primjer poniznosti u apostolima neshvatljivom činu pranja nogu, odnosno još više u njegovoj smrti na križu i u njegovu slavnu uskrsnuću. Isusova zapovjed, kako za učenike, tako i za nas danas, suvremene njegove učenike, zahtjeva odvažnost srca, zahtjeva potpuno sebedarje, poniznost
ali i poniženje. Zahtjeva jedan odlučan stav služenja kao brige za povjerene duše, za srca i za tijela. Taj stav znači prihvaćanje usprkos svemu i usprkos svima. Taj čin, kod Isusa na poseban način pokazan u gesti pranja nogu, odnosno u njegovoj smrti i uskrsnuću, taj čin i ta zapovjed i življenje ljubavi ostaju činom spomena na ljubav koja ne poznaje granice, na ljubav koja prihvaća usprkos odbacivanju, usprkos neprihvaćanju, usprkos mržnji, usprkos izdaji, usprkos tami. Pokazuje da prava ljubav nije samo izreći volim te, nego posvjedočiti to svojim djelima, svojom strpljivošću, svojom požrtvovnošću, odnosno živjeti u skladu s Božjom voljom, njegovati čistoću srca, čistoću misli, riječi i djela. I konačno, ne dopustiti zlu da pobjedi. Nije li se jedan Maksimilijan Kolbe tu savršeno usprotivio zlu svojim herojskim činom darivanja života? Jer, kako on sam reče, samo ljubav stvara. Da bismo bili dobri prijatelji, potrebno nam je naučiti ljubav. Potrebno nam je naučiti ljubiti. Tako je prijateljstvo nošeno iskrenom i pravom ljubavlju, koja, kako kaže sveti Pavao, ne traži svoje, ne nadima se, ne zavidi, već teži k istini, k dobru drugoga, k ostvarenju toga prijateljstva. Prijateljstvo, znamo, nastaje kao plod izabranja. Krist je izabrao svoje učenike i učinio ih svojim prijateljima. Nije to bila niti njihova zasluga, niti njihova inicijativa, nego prije svega Božja. Zato kao izabrani i mi odlučimo prijateljevati s Bogom. Bog je onaj, reče sveti Bazilije, koji u nama ostvaruje i htjeti izvršiti prema svakoj dobroj volji. Uz ovu današnju nedjelju možemo se osvrnuti i na ikonu prijateljstva, kopsku ikonu iz 7. stoljeća, koja predstavlja učitelja i učenika, Krista i Abata Menu. I ovdje slušamo. Prijateljstvo se ne sastoji toliko u tome da gledamo jedno u drugom, koliko da gledamo u istome smjeru prema istom cilju. Isus i njegov prijatelj gledaju jednim okom jedan na drugoga, paze jedan na drugoga, a drugim okom gledaju pred sebe, na put pred njima, na bližnjega koji je u potrebi. Nije li to zapravo i pravi smisao svakoga prijateljstva? Dragi prijatelji, neka plamen Božjega prijateljstva i zabranja, te njegove vjernosti prema nama doista neoslabljen ostane, a mi svojim životom pokušajmo što bolje ostvariti svoje prijateljstvo s Bogom i s bližnjima, da istinski i potpuno živimo radost vazmenoga vremena, da plamen njezin, istina plamen svjećin, neoslabljen ostane, da naši životi doista budu neoslabljeni i da svojom radošću razgonimo tamu noći. Hvala ti, Gospodine, za sve što sam danas primio od tebe. Hvala za sve dobro što si mi danas iskazao, za kušnje kroz koje si me provlačio. Hvala ti za pomoć koju si mi pri radu i u životu pružao. U ruke tvoje, Gospodine, predajem duh svoj. Ti si me otkupio, Gospodine Bože vjerni, tebi prikazujem svaki budući trenutak mog života. Molim te da nadamnom bdiješ, da me štitiš, braniš i čuvaš. Stoga se stavljam u tvoje presveto srce i pod plašt svetog Josipa i majke Marije, da me oni zagovaraju i bdiju nadamnom. Tvoji sveti anđeli neka budu uzame i neka me čuvaju. I tvoj blagoslov neka bude nadamno. Amen. Slava Otcu i Sinu i Duhu Svetom, kako bijaše na početku, tako i sada i vazda i u vijeke vjekova. Amen.